rekli da su ljudi ovdje, Hrvati, domaći, Istrijani, uvjereni da se javno ništa ne smije pričati o ničemu, o lopovluku, o krađama, o nepristojnosti, o svim nedećama koje pogađa ljudsko stvorenje koje je rođeno tako kako je rođeno. Ja pokušavam uvijek naopako od onog što ovdje ljudi pričaju, jer mi nekako izgleda ljepša priča. I puno se osjećam bolje i zadovoljnije sam, jer ne znam kako da drugčije riješim taj problem, pa ga rješavam sa javnim mijenjem. Nadam se da će se neko smijati, biti veseo i da neće se puno razočarati ovi moji rodoljubi šta rade vani, da će donijeti koju paricu. Ovdje se može pričati šta god hoćeš, protiv koga god hoćeš. To, ovdje su ljudi tako imaju, što se kaže, tvrd ono, obraz, neki nemaju, neki oni koji imaju je tvrd ko pot, ono, John od cipele. Tipo, evo ti, ovaj, već u saboru oni šta sve čuju od nekog kao što onaj Pernar i slično, oni međusobno mogu... Da. Vrijeđati, ali to ništa, ništa, što god čovjek kaže, ništa se ne može promijeniti. Ništa. Tako da ti slobodno, slobodno možeš reći šta god hoćeš. Nikom ništa. Da. E. Naravno, za sve što god ovaj, oni naprave, a ljudi smatraju da je loše, imaju opravdanje za to. E. E, da, opravdanje je da imaju vlastiti obitelji i da to rade tako. Samo je problem što će doći i unuci i praunuci, pa onda ništa i njima neće ostati. Da, ko će se brinuti o njima, zato što će vrijeme pokazati. Pa ne, sigurno ne misle oni ni na svoju djecu, a kamoli na narod u ovoj zemlji. E, tako je to.